Ja sam Ankica Šarić iz srednje škole Banja Josip Jelačić, inače škole koja je poznata po e-twinning projektima, a danas ste došli k nama zbog našeg projekta Creativity with Poetry. Sam naziv vam govori o čemu je zapravo ovaj projekt, znači poezija je u centru pažnje. Mi smo povezali ovaj naš projekt sa višejezičnošću, promovirali smo učenje stranih jezika, u našoj školi prvenstveno engleski, njemački i talijanski jezik, a naše partnerske škole naravno jezike koje oni poučavaju u svojoj školi. U sklopu projekta naši učenici su prevodili poeziju, pisali su pjesme akrostiku, haiku, također i blackout poeziju. Sve su to popratili i sa likovnim i glazbenim dijelima, recitirali su, a sve to što smo znači radili tijekom cijele godine, znači učenici su objedinili u e-knjige, snimili su izložbe, organizirali smo izložbu u školi, a također smo imali međunarodno otvaranje izložbe koje smo radili u međunarodnim timovima i onda smo to zapravo predstavili što smo napravili u svim školama. Moramo reći, naravno zbog pandemije, te izložbe su bile puno posjećenije od one u školi koje smo organizirali, naravno zbog razumljivih razloga. I ja se moram tu zahvaliti znači, svim našim učenicima, svim partnerima, a pogotovo svojim kolegicama Brezni, Kraljek i Jelaković-Kühner koje su mi pomogle u organizaciji ovog projekta.